Dobrodošli u još jednu neispričanu priču. U današnjoj emisiji ispričat ćemo vam samo djelić priče o braću. Posjetili smo Milu. Zašto doći u Milu? Saznite tijekom emisije. Izgrađena u Bračkom kamenu, okrenuta suncu i njegovom zalazu, zaštićena od pogubnih vjetrova i osvježavana ljetnim popodnevnim majstralom. Milna je umirujuće utočište za ljude i brodove. Ta minijaturna oaza sredozemne kulture življenja u dnu dubokog zaljeva na krajnjoj jugozapadnoj točci otoka Brača, pošteđena stihije i nervoze modernog života, mjesto je bogate pomorske, ribarske i vinogradarske povijesti, koju prizivaju kapetanske palače, ribarske i težačke kuće. Obližnje marine i prekrasno more pravi su raj za nautičare i ljubitelje morskih dubina, a za štovatelje kulturne baštine i avantura nudi velik broj povijesnih lokaliteta, očuvanih kuća, zaboravljenih naselja. Milna je najveća, najzaštićenija i najljepša bračka luka. Račva se u dva rukava, dvije potopljene doline što se spuštaju s unutrašnjosti. Između ta dva rukava žala i pantere izbočio se široki tupjrt, na čijem su se proplanku uokolo crkve i starog kaštela zbile kuće. Njihova se kamena pročelja okrenuta suncu, koja čine divan ambientalni sklop, vrijedan po svojoj tipičnosti u svom dalmatinskom podneblju. Duga prostrana i lijepa obala optače cijelo naselje. Na njoj udaraju u oči veličinom neprimjerena pročelja, kao suvišne kulise što skrivaju nepatvorene domete stilskog i iskonskog pučkog graditeljstva. Što su kuće bivale bliže moru, njihove su veličine i raskoš rasle s blagostanjem nekadašnjih vlasnika. Njihove fasade su raskoš koja je stizala s predmetima umjetničkog obrta sa svih dalekih obala, uz koje su se nadimala jedra velikih milnarskih jedrenjaka. Rijetko se gdje toliko razigrala mašta pučkog graditeljstva i rijetko su gdje tako nenametljivo uklopljeni elementi graditeljstva s prostranim balkonima na ukrasnim konzolama, s profiliranim nadprozornicima, s velikim prozorima, četverostrešnim krovovima i kamenim žljebovima. Slika je potpuna tek kada zađemo u male tjesne uličice što vode od rive i usporedno s njom sve gore od ruralnog zdanja. Ovdje je prisutan život nekadašnjeg milnarskog težaka, ali tragovi nekadašnjeg pastirskog staništa iz kojeg se razvila Milna više nisu vidljivi. Milna je osnovana u 16. stoljeću, a razvila se oko kaštela obitelji Cerinić, koja je podigla crkvicu Svete Marije. Milnom dominiraju reprezentativne dvokatnice milnarskih brodovlasnika i kapetana iz 18. i 19. stoljeća. Njihovi jedrenjaci plovili su cijelim Mediteranom i dalekim oceanima. Kaštel Cerinić poseban svojim izgledom, koji svojom raskošnošću podsjeća na slavnu prošlost ovog mjesta. Župna crkva u Milni jedna je od najljepših bračkih crkvi. Zadivljuje njezin smještaj kao i vanština bogatoga pročelja uz dvije visoke palme, koje su uz crkvu postale simbolom Milne. Iznad naselja Milne na slikovitom brižuljku je groblje s vrijednim spomenicima na kojem se ističe crkva Gospe Žalosne, sagrađena u obliku mauzoleja 1880. godine. Govor Milne pripada čakavskome narječju. Riječ je o posebnome fenomenu, o takozvanom cakavizmu, koji se unatoč mnogim utjecajima sa svih strana još jako dobro čuva. Tako da Milna sa svojim govorom nedvojbeno zaslužuje posebnu pozornost. Luka Bobovišća nalazi se sa zapadne strane otoka. U dnu malog fjorda romantična i intimna događanja. Na rivi s južne strane nalazi se ljetnikovac obitelji Gligo. To je skladno kameno zdanje koje svojim ambientalnim značajkama i naglašenom jednostavnošću daje osnovni biljeg luci. U luci se nalazi kuća Nazorovih, koja također odiše ambientalnim skladom, privlači poglede turista koji posjete ovo životopisno mjesto. Ložišća su izabrala svoj položaj na vrlo strmom kamenom proplanku. Kamene kuće nižu se jedna na drugom uz kose strme ulice, koje idu iz duboke udoline do uvrh mjesta. Kamena južna pročelja okrenuta su suncu. Na njima su nizovi malih prozora nad prostranim podrumskim vratima. Ulazak u kuću obično je sa sjeverne strane na zidu koji je ukupan u brdo,
tako da se izravno bez mnogo stepenica i visokih surala ulazi u sobe. Ime ložišća znači zemlja u kojoj se uzgajala vinova loza. Njihova župna crkva s trolisnim zabatom sagrađena je 1920. godine. Uz crkvu se nalazi zvonik koji dominira okolicom poput kamenog cvijeta iznimne ljepote. Podignut je u 19. stoljeću po nacrtu hrvatskog suvremenog kipara Ivana Rendića. Kada posjetite Podhume, pomislit ćete da je vrijeme stalo prije nekoliko stotina godina. Mir i tišina kojim ovo mjesto odiše je posebnost koju je teško igdje drugdje doživjeti. Uski puteljak koji vodi od Milne do Podhuma skriva mnogobrojne zanimljivosti. U središtu mjesta dominira obnovljena crkva koja nestrpljivo čeka neke bolje dane i nove stanovnike ovog tihog malog mjesta koje zavređuju vašu pažnju da ga posjetite. Kada posjetite Milnu, uživat ćete u svakom trenutku ovdje prekrasne kamene kuće koje čuvaju tragove prošlosti. Priroda koja će vas oduševiti, mir i strava u zraku daju posebnost ovog kraja. Jedna od najljepših marina na ovom dijelu Jadrana privlači svake godine sve veći broj nautičara. Veliki broj manifestacija tijekom cijele godine ispunit će doživljajima vaš godišnji odmor. U Splitskim vratima sred mora, koje između Brača i Šolte izgleda kao jezero, otočić je Mrduja s renesansnom crkvicom, uz koju se vezuju šaljive priče o Bračanima i Šoltanima, a od tuda i manifestacija koja je jedna od najzanimljivijih događaja ovdje na Braču. Potezanje Mrduje. Ljubitelji dobre hrane i vinske kapljice ovdje će uistinu doći na svoje. Veliki broj restorana koji nude delicije ovoga kraja zadovoljit će i najzahtjevnije gurmane. Riba koja se priprema pred vama, školjke, rakovi te razna druga hrana samo su dijelić gastronomske ponude ovih krajeva. Kristalno čisto more, domaća zdrava hrana, idealni uvjeti za ronjenje, jedrenje, ribolov, česta i brza povezanost sa kopnom osnovni su razlog za dolazak u ovo prekrasno mediteransko mjesto. Vidimo se u Milni. Sve može vidjeti Milni, najbolje smo reći direktorica turističke zajednice. Što bi rekli našim gledateljima, po čemu je Milna najviše poznata? Pa ovog trenutka Milna je, ako neko spomene Milnu, znači kao najsigurnija luka na Jadranu, zbog svoje, kako mi kažemo popularno, Mile nave s 1000 lađa, zbog svoje duljine i zbog toga što je zaštićeno svih vjetrova. To je kao ono blitzkrieg, ako neko priča o Milni. A po meni je, malo ko zna onome po čemu je Milna jako poznata, to je po bogatstvu svoje povijesti, svoje kulture, iako je spada među mlađim mjestima na otoku Braču. I naravno, ovog trenutka, zadnjih 20 godina, nakon odlaska vojske iz mjesta, jer naravno, svi moramo znati da je Splitska vrata kao jedini ulaz prema Splitu su padaju pod Milnu i da je vojska tu imala svoje obrambene položaje. Kreće nam naš, kako ga mi zovemo, robinzonski način turizma koji su prepoznali mnogi. Znači tu nam se javlja jako puno ljudi koji grade ekstra ekskluzivne vile i turizam polako se kreće prema napredu Milnu. I tako da više sad smo već spadamo na par načina kao naj, znači mi smo mjesto koje je najprvo posjetili bageri zbog divlje izgradnje. Znači kod vas je sve krenulo što se tiče rušenja. Tako je, zato što je Milna imala najviše vikendica na otoku Braču, preko 400 ih je i sada vikend kuća. Zatim Milna ovog trenutka ima najviše firma koje se bave iznajmljivanjem, jer znači iz kojeg razloga stranci su prepoznali ljepotu ovog dijela otoka Brača, jer ovo je najrazvedeniji dio otoka i jedini otočić Bračkog arhipelaga ima jedan mali ispred Sumartina, da mi se kolege ne naljute, moji su otočani, i po tome kreću kupovati našu zemlju i graditi ekskluzivne vile koje su itekako dobro posjećene i popunjene.
tijekom godine u Milni se organizira puno manifestacija, koju bi izdvojili? Pa evo, ovog trenutka, s obzirom da su pripreme pri kraju i ovaj vikend je, točnije u petak i subotu, je potezanje mrduje. To je u ovom trenutku, bar za Milnu, manifestacija number one, kao i za cijeli otok Brač, jer branimo boje, branimo prevlast otočića koji se nalazi ispred Mrduje, a protivnička ekipa je otok Šolter. Jedinstvena manifestacija, što smo doznali iz razgovora sa mnogo ljudi, jedinstvena manifestacija u svijetu da dva otoka potežu treći. Znači, poteže se fizički, brodovi se vežu za konop, potežemo otočić da vidimo ko će pobijediti i ko ima pravo posjeda za sljedećih godinu dana. Čim je vlasništvo sada Mrduje? Ovog trenutka je Mrduja u posjedu otoka Šolte. To znači da će biti ove godine jako napete, da ćete željeti uza sebe? Da, sad je rezultat 2-2. Ovo je ipak ove godine prvi mali jubilej, petogodišnjica. Peta godina potezanja i ja sam Bračanka, ja sam Milnarka i mislim da je Mrduje ove godine naš. Kako ste uopće došli na ideju i kada se to počelo, tako ko želi taj otok? Kada je krenulo sve to? Pa krenilo je to ta međuotočka suradnja. Sasvim spontano je krenulo, već je postoja, u Milni je postojala klapa, postoji još uvijek klapa Mrduja, a na Šolt je postojala kazališna skupina Redikuli. I jednom prilikom u jednom mjestu na otoku Braču su zajedno održali koncert, jer dok su se glumci preslačili, klapa je malo zapjevala par pjesama i stvorila se ta suradnja i dalje su zajedno odlazili na nastupe. No, stvarno ste nam puno toga spomenuli što se sve može vidjeti kod vas u Milni. Što bi mi sada predložili, što da prvo posjetim, što da našim gledateljima ispričamo u našoj emisiji? I ovako, ja bih krenula od Uvale Osibova. Zašto je Milna interesantna, bar meni kad dođu gosti u turističku zajednicu, što im ja preporučim? Da krenu iz Uvale Osibova i da dođu u Uvalu Vlaška, imaju fino šetnicu od 4 km. Duž koje mogu vidjeti sve i svašta. Znači, start u Osibovo, imamo prekrasne dvije male crkvice i što je jako važno naglasiti, te crkvice su, sve crkvice koje su tu su zavjetne crkvice. Naši bogati brodovlasnici ili zemljoposjednici su gradili u prijašnjim stoljećima crkvice kao zahvale, na jedan način da zahvale Bogu za svoje zaštite, za ono što su oni smatrali da imaju zahvaliti. Kakva je situacija za ovu godinu? Da li imate neke usporedbe? Pa eto, recimo, 7. mjesec je još u tijeku, ali za 6. mjesec u odnosu na prošlu godinu, što je jako interesantno, i na pretprošlu godinu, prošle godine bio 20% jači nego godinu prije, a ove godine 11% jači nego prošle godine. Znači, 6. mjesec je nešto okrenuo, pa ćemo vidjeti. Već sada je u prijavama preko 4000 gostiju došlo registrirati se u turističku zajednicu, a za prošlu godinu, za cijelu godinu 5500. Čuli smo što se možemo vidjeti u Milni i sve ćemo vam to prikazati u emisiji. Stoga krenimo. Sviđa vam se ovaj pogled. Brač skriva mnogobrojne uvale koje su pravi raj za nautičare, no ne samo za njih, nego baš i za vas. Morate doći i vidjeti, no ovdje se nalaze i mnogobrojni restorani koji pripremaju vrhunsku hranu. Tako će i nama danas pripremiti ručak u konobi Barba Luka. Pripreme za ručak su krenule. Vrlo su interesantne jer se rade u moru. No vječno pitanje, pa nas zanima kako se čisti riba, od glave ili od repa? Od repa je lakše, drži se za glavu, sigurnije. Koja se riba, možemo reći, najteže čisti?
Pa pavuci i škarpine, oni su opasni, imaju malo otrova, pa treba paziti sa bodljama koje se nalaze u rajama i oko njih. Ali plava riba je dosta zahvalna, recimo za čišćenje, nema dosta lusti. Ovo je dakle lokarda, ona je plava. Pa je jednostavno. Znači jednostavnije ju je čistiti. Da. Koliko je potrebno vremena da se ona pripremi da kad se stavi na roštilj, recimo? Pa kad je riba jako svježa poput ove, onda je lustra se skida lako, lakše se čisti i odmah je može. Uz malo soli i ulja odmah ide na graze. Kako mogu naši gledatelji znati da je riba svježa? Pa, najbolji pokazatelj svježine su oči koje moraju biti bistre. Pravi poznavalci će prepoznat i škrge koje su crvene, koje su jako dobri indikatori svježine. Koje se najviše riba traži u restoranu? Kod nas ljudi vole strombove, škarpine, tunja vole jako lijepo, sagradela, rombove, lubine. Imamo radi dosta, to ljudi vole. Ali nekako škarpine su najdraže, kraljice Jadra. Saznali smo kako se čisti riba, a sad ćemo vidjeti kako se priprema riba. Kako ćete nam ju da pripremiti? Evo, pripremat ću vam jednu lokardu i dvije skuše i tri domaće linje. Na način da ćemo sad malo posoliti, pouljiti i stavit ćemo na žar. Počekati jednu 15 minuta i bit će riba spremna za jer. Znači, to nije komplicirano zapravo? Ne. Vrlo jednostavno. Što najviše gosti? Najveći problem upaliti vatru, a palimo na domaće drvo česninu koja drugo održava temperaturu i žar. To je najveći problem, to trebamo čekati na pol sata da se žar napravi, a za ribu spremna nije teško. Što najviše gosti vole jesti? Koja mi je riba najdraža? Pa najdraža je riba ova naša domaća, skuša, lokarda, orada, lubin domaći i po koji jasno. A tko su najčešći gosti, domaći ili strani? Stranci, uglavnom, Austrijanci, Njemci, sad će Italijani još malo. Zašto to tako? To Amerikanci. To je pretežno cijelom Jadranu, da su pretežno gosti stranci, a naših ne. Naši se ljudi ne mogu odmarati, ne mogu priuštiti sebi ovako jednu večeru. Iako to nisu velike cijene, umjerene su cijene, ali mi se nalazimo u jednoj maloj lučici, ovdje gdje se brodovi parkiraju, gdje se navečer sidru, jer je tu dosta sigurno uvala. Uvijek je puno, 20-30 brodova. Bili smo jako, jako lijepo. Naši gledatelji će vjerovatno uživati, to je sigurna sam u prekrasnim kadrovima ove lučice tu, ali i u hrani koju ćete nam pripremati, pa stoga krenimo u pripremanje. Hoće, sad ću vam pokazati kako se da spremi. Evo, ribu smo pripremili za pečenje, način da smo malo izrezali, zato što je malo deblja, jača, malo smo je narezali da se bolje speče. Dodali smo sol i papar koje smo unaprijed pripremili i izmiješali smo jedno i drugo. Sad dodamo maslinovo ulje. Koliko je maslinovo ulje bitno? Puno. Maslinovo ulje daje okus, daje ljepotu, daje draž jedno. Znači od začina zapravo samo ide sol i papar? Sol, papar, maslinovo ulje i kad se završi peć stavimo malo petrosimla. I opet terčina i malo maslinovo ulje, to je spremno za jesti. Čini se jako jednostavno. Koliko je jednostavno, vjerujem da ste već provjerili nekoliko puta doma, ali da ćete to i ponoviti. Riba se peče, osjeća se već polagano miris, no kuhar nešto posebno radi. Što to radite? Dok se riba peče, maslinovo ulje mažemo sa grančicom od rovarina, da to daje nam posebno miris, aromu. A kako da izbjegnemo da nam se riba zalijepi za dolje za rešetku? Trebamo je stalno maziti. Prilikom okrećanja ribe moramo je dobro namazati. Kad dobro namažemo, onda se ona okrene, lako se okrene i ne zalijepi. Pite nam pretečeno u vrtu,
donji stran. Da li ribu treba često preokretati? Ne. Samo jedan put. Znači ovo možemo reći da ova strana već pečena. Gotovo. Ta strana je gotova. Tu smo okrenuli. I sad kad smo okrenuli, opet malo namažemo maslinovo ulje sa grančicom od ruzmarina. I sad to. Idemo, tu se peču patlidžani i tikvice. No, patlidžani su već gotovi. Kako to? Zato što su mekani i fini i brzo se ugriju, brzo se ispeču. Koliko treba vremena da bi se povrće ispeklo na žaru? Patlidžani 2 minuta, tikvice malo duže. Što se najviše peče od mesa na, dok tako se ljudi metnu na roštilj? Na mes, od mes? Da. Pa ramsterski biftek, piletina, dosta piletina, djeca jedu piletinom, janjetina u manjim količinama, ali najviše ide riba. Zapravo sve se može pripremiti na roštilju? Sve se na roštilju može pripremiti, šta god hoćete možete staviti, možete spremiti, dovoljno je samo malo ugrijati. Prekrasan ambijent, skrivane uvale, odlična hrana i dobro vino. Dođite, probajte. Živjeli! Potezanje mrduje. Otoci Brač i Šolta udaljeni su svega 800 metara, međutim nepostojanje brodske veze između njih učinilo ih je udaljenijim nego što zapravo jesu. Manifestacija Potezanje mrduje je jedan od načina da se ova dva otoka povežu i približe. Ova dva dana godišnje, direktna brodska veza između Brača i Šolte stanovnicima otoka, jednako kao i gostima, pruža priliku da posjete drugi otok i upoznaju se s njim. A sve to u cilju obogaćivanja turističke ponude oba mjesta. Cjelokupna manifestacija Potezanje mrduje sastoji se od 3 dijela te traje 2 dana. Prvi dio, Užežin, održava se dan prije potezanja na jednom od otoka u večernjim satima, u obliku pučke fešte sa muzikom uživo, a od 2011. se u prvoj večeri odvija i tradicionalna utrka pasara. Drugi dio se održava u poslijepodnevnim satima drugog dana manifestacije u akvatoriju otočića Mrduja, gdje se na dvije strane sakupljaju brodice sa oba otoka i veslanjem pokušavaju na svoju stranu nategnuti konop zavezan za Mrduju. Za to vrijeme ŠGZ Olinta glazbom bodri sudionike, gosti sa brodova navijaju, pjevaju i pale bengalke, nadajući se da će brodice sa njihovih otoka odnijeti pobjedu. Nakon spektakla na moru, svi sudionici povlače se u svoje luke kako bi se pripremili za veliku feštu i proglašenje pobjednika. Završna fešta svake se godine odvija na drugom otoku. U provedbu manifestacije uključeni su i kulturni te tradicionalni resursi oba otoka, pa tako svake godine na potezanju sudjeluju i limene glazbe, klape, kulturno-umjetnička društva i udruge sa Šolte i Brača. Prvo potezanje mrduje organizirano je 2008. godine, od kada se tradicionalno održava svake godine zadnjeg vikenda u srpnju. Svake godine u potezanju sudjeluje sve više brodica, ali se i broj gledatelja na brodovima u akvatoriju mrduje povećava iz godine u godinu. Što ćete raditi danas? A mi ćemo danas ovim topom ovdje kojega smo donijeli iz Sutivana pucat start potezanja mrdulja 2012. godine. A ja mislim da ovu godinu ipak pobjedi Bračani, mi smo s njima i Šoltani će biti malo prestrašeni. Što kažete na ovu manifestaciju? Samo jedno, pobjedit ćemo. Kako ste tako sigurni? Pa, osjećam. Temperatura je dobra, zagrijali smo se dobro, idemo. Pa, žene su kolovođe, mislim. Što kažete, ko smo jedni? Pa, Milna, mi smo došli iz Splita na pomoć u Milnu, pa moraju dobiti. Ove godine Bračani i Milna mrduju su povukli prema sebi i oni su vlasnici. Moram vam reći da ovo je jedan od posebnih događaja koje smo mi doživjeli na snimanju. Ovdje su došli svi sa svojim brodićima. Svim
morskim prevoznim sredstvima. Dođete vi sljedeću godinu, doživite ovo uistinu, uistinu posebno, a vjerujem da ste i vidjeli tijekom naše emisije. Da li ste tužni? Nisam tužan, su pobjedili otočani. Pobjedio je otok, bio on Šolta ili Brač, potpuno je sve isto. Evo, ovu godinu je to pripalo Braču. Mislim da će do godine Šolti. Prema tome, otočani su pobjedili, evo. Pobjedili ste, kako se osjećate? Pobjedili smo, osjećamo se odlično. Umor je prevlada, ali i dalje drži onaj pobjednički adrenalin. A sve potpisujem što je rekao kolega načelnik. Pobjedili su otočani i po peti put su pobjedili otočani. Da li ste odazvao dovoljan broj brodica koji ste očekivali? Sve je bilo prema očekivanjima. Imali smo nešto malo skromnija očekivanja, ali su rezultati su na kraju na nivou 10. i 11. Znači onaj vrhunac kada je Mrduja došla, dosegla svoj plato. Nema plato, ona će rasti dalje. Ona će završiti za 2-3 godine na CNN-u i drugim svjetskim televizijama. Trudili se mi to ili ne. Netko će doći vidjeti i čuđi pod snimac. Kako vaši gosti su reagirali na potezanje Mrduje? Oni su oduševljeni samom idejom. Oni nemaju riječi, njima je to događaj ljeta. Kod vaš je bila fešta sinoć koja je bila izuzetna. Što očekujete od večeras? Večeras će biti isto dobra, ako ne i bolja. Jer ipak je to pobjednički duh. Večeras smo ovdje u Milni i opet i Šoltani i Bračani zajedno. Brači je veći otok, ima puno više stanovnika i mislim da će i svi ostali mjesta se pridružiti u Milninu na proslavu. I evo, to je jedna manifestacija koja raste iz godine u godine. Cilj za sljedeću godinu, da li možda nekih više događanja između dva otoka? Je, ideja je da to bude jedan program sedmodnevni, znači jedan tjedan od potesanja Mrdulja, kad bi se razmjenjivali i glazbenici i kulturnjaci i ljudi koji imaju šta pokazat, bila bi jedna interakcija između Brača i Šolta. Znači to bi bio jedan tjedan od Mrduja, bi se mogao zvati ili Šetemana po našu, a opet bi vrhunac bio subotom u 6 potezanje samo kad pukne ovaj legendarni stivanski top. Koliko košta ovakva manifestacija općine? Pa ovakva manifestacija 10.000 eura minimalno, samo za režije. Bez da išta, evo ove godine smo kresali sve, nema tu ni cateringa ni ništa, sve smo, znači režijski brodovi su skupi, sve skupa muzike, ali što je rekao kolega Nikola, uvjeren sam u suradnju i u budućnost da će biti, moramo biti glasni i artikulirani i uporni. I bit će. Ovo je nešto posebno i to je, još to nismo ovoga doživjeli, takvu manifestaciju. Ne, ko to jednom doživi, toliki budu utisci dojmovi da to ostaje. No, imamo jedan veliki problem. Yes. Dva otoka dijeli samo 800 metara, a nisu povezana. Šta ćete u vezi toga učiniti? Treba učiti puno stvari još iz stare dame Austro-Ugarske, koja je prije 120 godina bila bolja povezanost i otoka sa kopnom i među otokom. Imamo činjenicu da i sve vlade u ovu 20 godina Hrvatske države su ulažu u infrastrukturu, ali upravo treba inzistirati na ovoj povezanosti i sa kopnom i među otocima, da razmjenjujemo dobra, da razmjenjujemo ideje, da se tu stvara jedan zajednički duh i kad se dogodi ta dobra povezanost, otoci će stvarno postati mjesta ugodnog življenja. Na kraju, poruka našim gledateljima. Da dođu na otoke, a posebno da ostave malo dijela godišnjeg i za zimu. A mi se borimo... Ima to svoje romantike, evo na primjer Brač nije samo otok kamena, nego i otok maslina. Treba na ruku za pobrat sve te masline. A ja ću reći nešto drugo. Borimo se i pokrenuli smo akciju preko Otočkog sabora. Da se ne dižu cijene prevoza, trajekti i osoba kad dođe sezona. Neka se nađe način da ostanu iste cijene. Jer onda će nas više posjetiti gostiju i bit će ih više na otoku. Ne možemo sve gledati kroz cijene. Otoci mora uživiti, stanovništvo mora ostati na otoku i mislim da je to najviše uspjeh. Nema nas puno i vlada to mora prepoznati. I moramo nam dati podršku otočanima jer na otoku imamo pravo da na život. Evo,
I ovo je sve skupa povezivanje otoka, upravo je osnovano na tome i mislim da ćemo mi širiti sa ostalim otocima u našem susjedstvu. I ovo je poruka još jedan put i svaku godinu ćemo ponavljati, moramo se držati skupa, moramo se povezati i moramo ići ka, ja bih rekao, otočkom pobjedi. I zato imamo i otočki sabor koji se zalaže za... Što je to otočki sabor? Kaštavan je sabor Republike, tako imamo otočki. Znači, otočani su izabrali svoje predstavnike, imate skupštinu, imate predsjednik otočkog sabora, on je sad do duše sa područja Zadra, ali to nam ne smeta ništa, gospodin Barać, ali mi Šoltani imamo dva predstavnika u otočkom saboru i mislim da ćemo dosta tu lobirati. Evo, Bračani imaju dosta ili više ministara u vladi, a evo mi se borimo preko otočkog sabora da ostvarimo svoje cilje i nećemo posustati. Mi smo uporni. Ministri će zastupati otočke interese. I mi smo uporni, borit ćemo se do kraja, nećemo posustati. Nas je naučile prilike, škrta, kako nam reći, škrta zemlja, tuče nas i vitre i vitri i kiše, ali mi ćemo opstati, mi otočani. Odmrduje, domrduje, more zapljuskuje, odmrduje, domrduje, pomo sveti duje. Odmrduje, domrduje, prolilo se uje, odmrduje, domrduje, moja žena zapestuje. Aha, aha. Dobrodošli. Konoba Dupini smještena na skrovitom mjestu Milnarske uvale svega 10 metara od mora. Svojim jedinstvenim unikatnim unutarnjim uređenjem uz toplinu kamina i pomno izabranim detaljima pruža ugođaj izvorne dalmatinske konobe. U tom autentičnom ambijentu također možete uživati u bogatoj ponudi autohtonih vina i svih vrsta jela, posebice tradicionalnih delicija koje se pretežno temelje na domaćim plodovima mora iz raskošnih jadranskih dubina. Sva naša hrana redovito je svježa i pomno pripremana pod stručnim okom naših kuhara. Dođite i uvjerite se sami. U mirnom kutku u blizini Aci Marine i središta mjesta smjestio se restoran Palma. Prepoznatljivi smo po dugogodišnjoj tradiciji koju je obitelj Marinović pokrenula još davnih 70-ih. Naslijeđene tradicionalne mediteranske recepte obogatili smo i uskladili s potrebama i zahtjevima savremenog čovjeka. Posebno smo ponosni na jela sa roštilja, bilo da se radi o ribi ili mesu, koji se pripremaju na vanjskom roštilju izravno pred gostima. A isto tako sa osmijehom dočekat će vas naše ljubazno i susretljivo osoblje, koje će vam pomoći u odabiru dobrog bokuna i kaplice, koje ćete ponijeti kao trajni suvenir na Milnu i restoran Palma. Prihvatite izazov. Dođite i uvjerite se. Restoran Palma, Milna. Models je definitivno najbolji koktel bar u Milni i šire. Vedra i profesionalna ženska konobarska postava u suradnji sa vlasnikom svaku subotu organizira različite tematske partije muzikom prilagođene domaćima, pogotovo stranim posjetiocima. Odlična muzika i vješto spravljeni kokteli, atmosfera i zabava u našem lokalu svakom gostu dugo vremena ostaje u sjećanju. Također nas možete posjetiti i svakim radnim danom, kada se transformiramo iz noćnog kluba u ugodni dnevni, pa imate priliku sjesti i opustiti se uz kavu u udobnom i privatnom okruženju. Sada je na vama da zaključite zašto Models. Kažete na to da svoj godišnji odmor provedete u malom selu na otoku. Doživite tradicionalno branje maslina i svih aktivnosti i njihovog načina života. Skupljenje ljekovitog bilja, radit u masliniku, ispečete tradicionalni kolač, naučite njihovu igru bočenja i doživite mediteran kakav je nekoć bio. Ložišća su izabrala svoj položaj na vrlo strmom kamenom proplanku.
Kamene kuće nižu se jedna nad drugom uz kose strme ulice, koje idu iz duboke udoline do uvrh mjesta. Kamena južna pročelja okrenuta su suncu. Na njima su nizovi malih prozora nad prostornim podrumskim vratima. Ulazak u kuću obično je sa sjeverne strane na zidu koji je ukupan u brdo. Do vrata su obične drvene stepenice koje vode u potkrovlja, uzdignuta sa južne strane slikovitim dvostrešnim luminarima gdje je bilo ognjište, središte stare bračke kuće. U okolo zidova postavljene su kamene konzole. One pod prozorima služile su da se na njih postavi drvena prostirka na kojoj su se sušile smokve, bajami i druge plodine marljivih ložičkih težaka. One konzole pod strehom nosači su kamenih oluka što odvode vodu u izdubljene studence. Sve je ovdje kamen do kamena i kamen na kamenu. Visoke prostrane dvokatnice na obronku i malene kamene prizemnice pri vrhu proplanaka. Ložišća su spomenik surove zbilje bračkog krša. Čudna izbora njihovih mještana da živac kamen, škrip i škrapa budu temelji njihovih nastamba, da bi bilo prostora za vrt u dolu, maslinik i vinograd na donekle obradivim površinama po proplancima. Ložišćani su vjekovima trijebili kamenje, stvarali neizbrojive gomile kamenja i zidali terasaste vlake, vječno na kršu otimali komadičke zemljišta. Veleposjednici su i ovdje do agrara imali najveća i najbogatija zemljišta, a težaci su pod teškim uvjetima u zakup obrađivali njihove vinograde, dajući im 2/5 ploda. Taj harač zove se na zlu pet i po zlu se spominje i do danas. Ime ložišća znači zemlja u kojoj se uzgaja vinova loza. Njihova župna crkva s trolisnim zabatom sagrađena je 1920. godine. U crkvu se nalazi zvonik koji dominira okolicom poput kamenog cvijeta iznimne ljepote. Podignut je u 19. stoljeću po nacrtu hrvatskog suvremenog kipara Ivana Rendića. Dakle, ovdje oko mjesta ložišća nalazi se nekoliko jako lijepih i zgodnih stijena koje su jako povoljne za penjanje. I općina Milna također sudjeluje i pomaže da se te stijene uređuju, proširuju, da se rade pristupni putevi. Ovdje se najčešće penju turisti koji dođu na otok, više radi običnih turističkih, ajmo reći, destinacija, plivanje i tako dalje, ali među njima često ima penjača koji dođu ovdje pa se penju najviše u nekakvoj predsezoni ili posezoni kada je malo hladnije, ali također i turisti dolaze ovdje i usred ljeta u povoljno doba dana i penju se i skraćuju vrijeme, pogotovo svoje djeci kojima je to jako lijepa zabava. Imamo često i vrlo mladu djecu, 7 godina da dalje. Možemo reći da je Milna nastala ovdje u drugoj polovici 16. stoljeća kada se doselila obitelj Serinić i napravila ovdje kaštel. Oko kaštela su počele se nizati kuće. Došli su ljudi iz Nerezišća. Nerezišće je prije Milnu koristilo kao istočnu za svoje životinje. Izgrađena je i crkva koja se i danas nalazi ovdje, no ne samo dio crkve današnje, to jest sakristija. Župna crkva Gospe od Blagovijesti iz 1783. Njezin je glavni projektant i graditelj trogiranin Ignacije Macanović u suradnju ostalih bračkih graditelja. Ona je jedna od najljepših baroknih bračkih crkava. Zadivljo je njezin smještaj kao i manština bogatoga pročelja uz dvije visoke palme koje su uz crkvu postale simbolom Milne. Unutrašnjost je crkve katedralnog karaktera. 3 lađe, 7 mramornih baroknih oltara, bogatstvo svjetla, monumentalnost stupova i lukova, sve proporcionalno i skladno. Na pokrajnjim su oltarima u sakristiju dvije najvrijednije pale.
Prva, navještenje Marino, koje se pripisuje Sebastianu Ricciju, i druga, uznesenje Marino, na čijoj je poleđini pisalo Paolo Veronese Pinxit 1500. Cijela je crkva građena u liku Majke Božje, jer su na pročelju dva njezina kamena kipa, a u crkvi četiri oltara i nekoliko kipova. Uz crkvu je sakristija, ondašnja prvobitna crkvica u Milni, sagrađena 1519. godine. Proširena je koncem 19. stoljeća. U njoj je danas bogata riznica zlatnih, srebrnih i drvenih liturgijskih predmeta znatne umjetničke vrijednosti. U sakristiju je zvonik stariji od župne crkve, koji je sagradio majstor Trifun Bokanić, dovršitelj gradnje trogirskog zvonika. U župnoj je crkvi nekoliko vrijednih slika pala od 17. do 20. stoljeća. Posebnu pozornost zaslužuju i orgulje s 25 registara. U Milni ih je postavio 1822. Gaetano Moscatelli. Po veličini to su veće srednje orgulje talijansko-dalmatinskoga tipa, koje imaju 25 registara. Sadrže 50 tipaka manuala i 17 tipaka pedala. Dva su puta temeljito obnovljene 1928. i 1984. godine. Iako su nešto raštimane, zvukovni je dojam snažan. Topao i obli zvuk ovih orgulja ispunja župnu crkvu na svim liturgijskim bogoslužjima, ali se koriste i na koncertnim nastupima raznih orguljaša. U Milni djeluje četveroglasni mješoviti župni zbor Svete Cecilije, zbor koji je zbir jakih i zvonkih dalmatinskih glasova. Sačinjava ga 20 muškaraca i žena. Glavno obilježje pjevača je što vole i žele pjevati, te ih resi srčanost u pjevanju. Zanimljivo je istaknuti da ovaj zbor pjeva čak 16 misa, razne koralne, nekoliko Glibotićevih, Peranovih, Adamićevu, Marovićeve mise, Pauletijevu i ostale. Zbor pretežno pjeva tradicionalne liturgijske pjesme, ali se ne zapostavljaju ni razni izvorni milnarski pučki napjevi, ni pučke pjesme, posebice vezane za Veliki tjedan, Božićno vrijeme, Gospine, Isusove blagdane. Predstavite. Klapa Mrduja, odnosno djelujemo po pjevačko društvo Mrduja i mogu reći kao predstavljanje Klape Mrduja da svaku drugu večer pivamo za općinu Milna. Angažirali smo cijelo lito i još jednu stvar ću reći koja je vrlo zanimljiva, a to je da smo mi inicijatori potezanja Mrduje. Mogu drugi pričati šta god je volja. Klapa Mrduja je inicijator. Sa Redikulima, satirano društvo iz Šolte. Oni su to poslije realizirali, ali to je isključivo naša ideja. Ali dobro, sada nije važno. Važno je da se dogodi ovaj šušuri, ovi folklori, da je to svake godine sve više raste i nam je srce ogromno veliko. 12 godina Klapa Mrduja postoji, ali u ovom sazivu mandolina, gitara, nas pet,
ima 3 godine da djelujemo i prezadovoljni smo. To je repertuar koji njegujemo naših pjevača, Rončevića, Olivera, Belana i ovih klapa popularnih, tako da je to repertuar vrlo širok i zanimljivo da slušamo. A trenutno nastupamo po Braču, a najviše smo za općinu Milna. Znači, kao što sam rekao na početku, svaki drugi dan mi pivamo. I to dođe negdje oko 40-ak nastupa u mjesec dana, što je malo zanimljivo. Malo kako, 30 dana mi 40 puta pivamo. Što je sa zimom? A zimi uglavnom spremamo repertuar ili ako su nekakvi koncerti, organiziramo koncerte, družimo se sa bračnim klapama i mirujemo. Ja sam režen tu na stini, naša pisma mi je sve. I znam planit kad je neko grubom riči spomene. Još sam čovjek za oprosti, ne dam sebi postazi, stisnem šaku i zapismo svojoj duši vratim. Kako je biti ribar na Braču, reći će nam starac i more. Pa kako je biti ribar? Pa, ranije je bilo dobro, a sve što idemo dalje je to lošije. Kada je to bilo dobro? Kada to, ko je to bilo dobro? Je dobro, posebno u bivšoj državi je bilo ribe čudo, ko hoće. A sve što smo išli, kad smo se samostalili, sve je išlo naopako, sve ribe je manje. Kako je to moguće da ima ribe sve manje? A sve manje, sve više okupacija mora, svak se da na more. Svak koristi more, a niku ne daje. Koliko ste se vi dugo bavili ribarstvom? Pa kao obrtnik 20 godina aktivna, a bavio sam se i prije 20 godina. Kao dopunski ribar. Znači 40 godina, možemo reći iz iskustva. I kao pomorac 13 godina, na duge plovidbe. Koje je bilo ribe tada najviše? Pa bilo je to da svake ribe dosta. Svake. Mislim, bez razlike po vrstama, ali bilo je svake ribe dosta. A sada ima dosta vrsti koje je nestala. Koje, na primjer? Na primjer, figa je nestala, vrana je nestala, drozd je nestala. I kavala je nestala. Nisu to još skroz nestale, ali su vrlo malo primjeraka ima još. I zakonom je zabranjeno loviti. Ali je istrebljena skroz. A kakav je život općenito na otoku? Slab. Loše, sve skupo. Sve skupo. Hrana je jedno 40 do 50% skuplja nego je na kopnu. To vi ste, sad ste spomenuli da više ribe nema kao nekada prije. Koliko je treba godina da se to obnovi? Trebalo bi zone napraviti. Zone. U određene zone, odredi zone toliko milja dužine i tu da se ne može ništa se ne može ribati tu. Nikako ribanje da ne bude nedozvoljeno, bare 2 godine, od 2 do 4 godine. I onda se ta zona pusti, stvori se druga zona. Napravi se druga zona i onda bi to bilo efikasno, onda bi se riba obnovila. I na primjer fratar, pic, šarak, to isto sve pri kraju, to je za umiranje. A onda su, sve se daje za ove komarče koje se uzgajaju umjetno. Zato se, na primjer, prije je bila lovostaj za komarču ovu divlju, za morsku komarču divlju je bila lovostaj. A sad kad oni imaju komarče, sa njih ni briga, neka se ove divlje uništu, samo da ne prodaju ove šta nego ju u kavez. Eto to. Hvala vam.
Znači, milinarski govor pripada južnočakavskom dijalektu i s njime dijeli iste karakteristike. Primjerice, najupečatljivije ono što ćemo vidjeti i čuti u milinarskom govoru jest ikavski refleks jata, kao na primjer lipi, bili ili viditi slično. Milinarski je govor također ščakavski. Znači, umjesto skupine št, često se javlja skupina šć. Umjesto štap čućemo štjap ili umjesto šteta, štjeta i tako dalje. Osim ove dvije karakteristike, čućemo također da su česti prošireni adriatizmi. To je znači prijelaz m u n na kraju riječi, kao na primjer nosin, želin, volin ili gospodinon, ženon i tako dalje. To je inače karakteristika poznata za otočke govore i govore uz more. Također, česta je umilna depalatalizacija. Nećemo čuti lj, nego ćemo ga čuti u obliku j, kao ljubav, judi, grobje ili nedija i slično. U milni znači nemamo razliku između tvrdoga i mekoga č. Oba dva su glasa stopljena u jedan i to nazivamo srednje č. Također nemamo ni dž, jer namjesto dž mi ćemo čut svjedočba, bit će svjedočba. Umjesto džep, bit će žep. Ili recimo također i glas dž koji ćemo slušati kao j. Umjesto rođendan čućemo rojendan. Ili umjesto džavao čućemo javal. Umjesto gospođe gospoja i tako dalje. Postoje razna specifična, to dosta ovako izvanski koji dolaze u milnu ne svačaju to, pojednostavljivanje suglasničkih skupina. Tako ćemo, na primjer, za mačku reći da je maška ili da je neko starački dom, staraški, ili nešto da je junačko, pa ćemo reći junaški. Ili recimo, ako trebamo odgovoriti nešto, reći ćemo olgovorit i tako. Razne su redukcije još konsonanata, razne su redukcije vokala u milinarskom govoru, kontrakcije riječi, protetski glasovi i tako dalje. Česte su asimilacije i disimilacije u riječima. Ono što je vrlo zanimljivo i što je specifično u milinarskom govoru jest jedan fenomen. To je cakavizam takozvani. Njega nemamo na Braču nigdje osim u Milni. Bilo je nešto u Supetru i u Sutivanu, ali čuva se samo u tragovima. Milna taj cakavizam još jako dobro čuva. Naime, o čemu je riječ? Umjesto č slušat ćemo cujen ili covik ili cudo ili cekat namjesto čekat. Isto tako, što se tiče glasa ž, slušat ćemo mekono, žena ili žalostan ili frižider ili slično. Tako i glas š, šašit, škula, žeštoko ili šmišno nešto. Taj cakavizam još potiče od Mletaka, još kad su bili u dodiru, znači venecijanski dijalekt i naš čakavski. On se vrlo brzo u Milni gubi, upravo je tu utjecaj, kobni utjecaj Splita koji je već tokaviziran, zatim mediji, školstvo i dijelom crkva. Covik sa škoja. Som potujen svitu. Pacijenat regvardož, sardenjem prko škine, šalad, kapoc. To ko je fameju šalva, nevojuškiva, jer covik sa škoja ni rojen za karitot. On je živi kuroj i šperonce gospodar. Ni u dalekem grodu ni ga miti teški trud. Buboc, lavur. Fagot života mu cećje nosi i u nevoji šparanju se nauci. Škoj svoj ninica sa zobi. Jer kad se rodi, mater mu je svrgadin trajinon za srce vezala da ponti za vike iz kega je kraja. Godišća rebote teške, žveljto su pasala i kad su se trudin dorali, ni bilo vrmena za rendit. Besidu škoja svoga ni doško cut. Po tujon zemljon sa leži. Al za vazda ostaje njegov sinjol. Polaca, polaca je najlipji dar. Zato što sam pokojnom sargu zahvalna da je za svoga života u dalekom svijetu imao na pamet svoju malu milnu. Što je napravio za milnu? Pa, od svih njegovih novaca i njegove ostavštine
sagrađena je ova prekrasna polaca koju vidite s moje lijeve strane. Kristalno čisto more, domaća i zdrava hrana, idealni uvjeti za ronjenje, jedrenje i ribolov. Česta je brza povezana sa kopnom, osnovni su razlozi zašto doći u Milno. Ovdje možete puno toga vidjeti kao što ste i vidjeli u našoj emisiji. No, mi smo došli do kraja ovo tjedne ispričane priče. Vidimo se za ponovno za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav!